484 godine bitisanja i postojanja jedne kulturne institucije i koja postoji, koja posjeduje dokumenat o formiranju, predstavlja svakako kolosalno značajan jubilej za svaku instituciju. Zato je svaka godišnjica Gazdine biblioteke za nas značajan i važan jubilej. Ono što želim istaći jeste da je Gazi Husarbegova biblioteka prije 4 godine formirala digitalnu Gazi Husarbegovu biblioteku koja je pokazala svoje puno opravdanje i značaj. Jer smo putem te platforme našim korisnicima mogli ponuditi našu rukopisnu, dokumentacionu, arhivsku građu i tako dalje. Samo u 2020. godini bilježimo preko 300.000 pristupa ovoj digitalnoj platformi. Danas ćemo također imati priliku od naših uposlenika, bibliotekarki i bibliotekara Gazdine biblioteke čuti predavanje o zaštiti kulturnog nasljeđa u vanrednim okolnostima, u ovom slučaju u okolnostima širenja zaraznih bolesti i način na koji će se tretirati kulturno nasljeđe u takvim uvjetima. Biblioteka je stalno u nekim reformama. Mi nastojimo pratiti zahtjeve vremena i potrebe naših korisnika. Zbog toga i jesmo prije 4 godine svjesni ove digitalne ere formirali digitalnu biblioteku putem koje smo našim korisnicima ponudili kompletne novine i časopise koji su izlazili na ovim prostorima u posljednjih 150 godina i taj podatak i taj potez je pokazao puno opravdanje i puni značaj. Također, danas ćemo predstaviti i godišnji bilten biblioteke koji radimo svake godine s namjerom da sa našim prijateljima podijelimo sve ono što radimo, probleme sa kojima se susrećemo, projekte koje namjeravamo raditi kako bi nam i naša javnost, a posebno naši korisnici bili određena vrsta korektora u našem radu i planovima koje činimo u budućnosti.